Dijeli ih samo 48 km, no na ljestvici sigurnih gradova na suprotnim su stranama. Požega kao najsigurniji, a Slavonski Brod kao najopasniji grad. Takav zaključak dalo istraživanje imovinskih i nasilnih kaznenih djela u posljednjih 11 godina. Marina Bešić istražila je li na terenu baš onako kako govore ti rezultati. Požeškom konobaru Draženu dogodi se da gosti odu prije nego što su platili kavu, no čak ni tada ne ostaju mu dužni. Dogodi se to, a ljudi se vrate još. Ako se sjete, ako ne, dođu drugi, treći dan, plate. Otići bez plaćenog računa gotovo je najveći grijeh u Požegi. Prema istraživanju Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar, u proteklih 11 godina ovdje nema ozbiljnije kriminala, pa je Požega svrstana među najsigurnija mjesta. Kriminala ima tu jako malo. Mali grad, lijep za obitelj, Unazad nekoliko godina bilježimo svega nekoliko ubojstava. 2007. godine smo jedina policijska uprava koja nije zabilježila niti jedno razbojstvo. U proteklih 11 godina policija u Požegi bilježi 6 ubojstava, od početka prošle godine po jedno ubojstvo i silovanje te 3 razbojništva. I dok se ovaj kraj smatra najsigurnijim, istraživanje pokazuje da se samo 48 km dalje nalazi jedan od najopasnijih gradova. Veći kriminal u odnosu na Požegu potvrđuju i podaci Slavonsko-brodske policije. Od 1998. godine bilo je 17 ubojstava, a od 2008. 2 ubojstva, 1 silovanje te 13 razbojništava. Ipak policija se ne slaže da je život u Slavonskom Brodu najopasniji. Mi i nismo kompetentni komentirati istraživanja, obzirom da ne posjedujemo parametre niti pokazatelje temeljem kojih je donesen takav zaključak. Za veći broj teških kaznenih djela u odnosu na Požegu Brođani imaju objašnjenje, a granica i autocesta neka su od njih. Mi smo ipak nekako veći, mi smo ipak neko središte, a normalno čim je veći grad i veće središte ima više događanja i više svega, i pozitivnih i negativnih. Brod je u odnosu na Požegu nebo i zemlju. Pa ipak je Požega manji grad. A manji grad u požeškom slučaju znači sigurnije mjesto pod suncem.